Znate kako ću vas danas pozdraviti? Dragi moji primitivci. Bravo. Neizmjerno mi je drago što vas mogu u ovolikom broju pozdraviti. Ovo može samo Most. Jučer je bila prepuna Cibona, ali Cibona prepuna ljudi koji su tamo morali biti i koji od dolaska tamo nešto očekuju. Jedino Most od svih političkih opcija ima veliki skup na koji su došli ljudi koji ovdje ne moraju biti, koji su došli jer ih je srce natjeralo. Kao što možete vidjeti, ovi pogrdni nazivi kojima nas naziva predsjednik Sabora, predsjednik Vlade, svjedoči o tome kako oni ljudi koji bi trebali Hrvatskom upravljati na način da svakog njenog čovjeka, svakog njenog građanina doživljavaju na isti način, kako nas oni zapravo doživljavaju. Kao manje vrijedne, kao one koji nisu dostojni njihova poštovanja. A ono što im ja ovdje mogu poručiti, oni se prema nama odnose kao prema kmetovima, kao prema onima koje mogu gaziti. Ali neka budu sigurni da ti čestiti ljudi, pošteni ljudi koji su se ovdje okupili, da će im dati najsnažniji mogući odgovor. I mogu im poručiti, ako nas već tretiraju kao kmetove, da bi mogli dobiti seljačku bunu. Ja vas molim da im pošaljemo odavde jaku poruku. I da pokažemo da je vrijeme da se snažno suprotstavimo ovoj zlatnoj mladeži koja jede zlatnom žlicom na naš račun. To sam vam rekao i u Plazi. Pogledajte tko su ti kandidati na njihovim listama. To je ta zlatna mladež kojoj je sve pruženo, dok ovakvi poput Petra nam se javljaju iz Irske. Vrijeme je da iskoristimo priliku koja je pred nama. Prva prilika su ovi evropski izbori i da zajedno s našim kandidatima s liste i svim Mostovcima u Hrvatskoj započnemo proces detronizacije briselskog princa Andreja Plenkovića. Kao što je u Europi započeo proces detronizacije Angele Merkel, koja im je jučer došla dati podršku kao njenim posljednjim poslušnicima u Europi. Cijela Europa i Njemačka Angeli Merkel okreće leđa, osim Andreja Plenkovića koji se još drži njene suknje. Jedino još on i par oportunista oko njega. Ono na što nisu računali na ovakav odgovor. Preko 2000 ljudi se skupilo u Boćarskom domu. Hvala vam!